Ovogodišnja državna smotra izvornog folklora Hrvata u BiH počela je neobično, ali jako veselo. Upravo se dogodio jedan zanimljiv detalj. Mladenci su ovdje došli, e to je folklor. Folklor vam je život i on živi stoljećima na ovim našim prostorima i prati nas od rođenja do smrti. Sve je to folklor, to je naša prekrasna, tradicijska, nematerijalna kulturna baština. Nakon fotografiranja svih sudionika, smotra je nastavljena mimohodom od Mostarske katedrale Marije Majke Crkve do Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosoče, gdje se predstavilo 18 društava, od kojih su dva gostujuća iz Jastrebarskog i Jablanice. Federalna ministrica kulture Sanja Vlaisavljević istaknula je važnost očuvanja nematerijalne kulturne baštine kao identiteta naroda. Stari filozof je rekao, duh naroda je ono bez čega i nema naroda. A večeras vi svi ovdje okupljeni ste taj duh i kroz vas će on izaći i poslati snažnu poruku. Ta poruka je posebice značajna u ovim turbulentnim vremenima za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Vi, vašom snagom, vašom voljom, vašom odlučnošću da ne prekinete više stoljetnu tradiciju Hrvata, ćete to večeras i pokazati. Smotre su način prezentacije kulturno-umjetničkih društava. Sudjelovanje je važno jer se na ovakvim događajima dobije i savjet stručnjaka. Mislim da nam je ovo peti put da sudjelujemo ovdje i nas je državna smotra povezala sa mnogim drugim društvima i tu smo stekli prijateljstva koja su nam mnogo značila u daljem radu KUD-a, tako da svake godine trudimo se doći ovdje kako bi vidjeli naše prijatelje, kako bi pokazali ono što mi spremamo kroz cijelu godinu, a to je opširan program i prikaz tradicije Hrvata središnje Bosne. Pa 10 godina sam u folkloru, jako mi znači, inače dugo ova nam je tradicija baš duga, državna smotra, nama je baš to dobro, zabavno, družimo se uvijek s drugim društvima i veselimo se putovanjima najviše. Ovogodišnja smotra dio je međunarodnog programa obilježavanja 20. obljetnice UNESCO konvencije o nematerijalnoj kulturnoj baštini.